Prijateljska utakmica u Međugorju, Zrinski Tomislav 5-1 pobjeda Zrinskog, s nama je Krunoslav Renulić, trener Zrinskog. Treneru, jeste li zadovoljni s onim što ste danas vidjeli u Međugorju u duelu sa federalnim prvoligašem? Ma jesam, čestitke momcima na pobjedi, ulazak u utakmicu bio zaista angažiran, onako kako to i treba biti, jednostavno vidljiva je bila razlika u kvaliteti, to smo iskoristili, zabili smo 5 lijepih golova, tako da evo, istračali smo se što je bilo najbitnije, hvala Bogu ozljeda nema, tako da ide sve svojim tijekom. Rekli ste ozljeda nema, no primijetili smo da u prethodne 4 utakmice niste koristili neke igrače koji nisu vam na raspolaganju zbog ozljeda, kako je stanje sa igračkim kadrom kada je u pitanju stanje ozljeđenih i viroznih igrača? Ma dobro, da, imali smo zadnjih dana i virozu, ali evo, od prvog dana Bekić ima problema sa ozljedom, još uvijek nije sanirao, nije ni blizu. Da to sanira, Barišić je blizu povratka. Magdić od prošli tjedan isto tako ima ozljedu gležnja koja evo, na našu radost nije toliko ozbiljna koliko smo mi u prvi mah, odnosno koliko se to u prvi mah činilo. Tičinović 7 dana nije trenirao zbog viroze, Mandić isto tako. Polako se vraćaju, tako da se nadamo da ćemo se što prije kompletirati. Klub je jučer službeno potvrdio dolazak igrača iz Albanije, iz ekipe Tirane, iz Marcel Ismail Geci. Koliko će on biti pojačanje za Zrinski? Pa sigurno da će biti pojačanje, to je igrač koji je ostavio traga u Tirani, on je primjećen prošlo ljeto kad je Zrinski igrao protiv Tirane. Igrač dobar, iskoristiv na više pozicija, jednostavno sigurno će nam biti od velike pomoći. Isto tako ne treba zanemariti što je on u ritmu utakmica, on je prošli vikend igrao prvenstvenu utakmicu, tako da njemu neće trebati puno da se spremi, odnosno uopće mu neće trebati da se spremi ili sprema. Koji je plan do kraja? Priprema već u subotu je nova prijateljska utakmica, zatim nastup na turniru Andrija Ankovića. Jasno da u subotu igramo još jednu utakmicu, s tim zaključujemo ovaj tjedan, imat ćemo 2 slobodna dana i onda od utorka krećemo pripreme za turnir, petak, subota smo u Gabrinu.